Sretan praznik, mama, sretan ti ovaj dan. Neka ti život, mama, ispuni svaki san. Želim ti, želim mnogo sreće, zdravlje neka te prati. Umjesto zlatnog dara, ja ću ti pjesmu dati. Ona će tebi reći koliko te volim ja, a za tebe danas neba i ovo sunce sja. Dragi naš, dobar dan. Moje ime je Amina i pripala mi je čast da vas vodim kroz program kojeg su i ovog 8. marta pripremila djeca zajedno sa svojim učiteljicama, te na taj način želimo da čestitamo praznik svim ženama svijeta. Kao prvi, svojom koreografijom će nam se predstaviti starija odgojna grupa Cvjetić, svojom izvedbom Ljubičica, a Đana Sijemboš će izrecitirati istoimenu pjesmu, te zatim tim najaviti na dolazeće proljeće i koreografiju svojih drugara. Ona je najljepša priča, ona je najljepša bajka, ona se preziva ljubav, a ime joj je majka. Kako to mame pričaju najljepše priče, pokazat će nam srednja odgojna grupa Zvijezdice, sa koreografijom uz pjesmu Moja mama divno priča svake noći. Moja mama divno priča svake noći, o nekakvim križeljima što će doći, i princeza ima neka u toj priči. Mama kaže da na mene ona liči, a iz mi se čini se vrlo čisto.
naših najmlađih učesnika priredbe, a to su mališani iz starije jasučke grupe Leptirići, koji će se predstaviti svojim žabicama. Pokazat će nam dječaci mlađe odgojne grupe Ježić sa koreografijom Žurka Ušom. Thank you.
Da znaju razne plesove, to će nam posvjedočiti ovaj put dječaci starije odgojne grupe Cvjetići sa kaubojskim polkom.
Kako se možeš zahvaliti pomoći mami, kazat će nam kroz recital Zana Arman i Alana. Mlađa odgojna grupa Ježići će nam sa svojom izvedbom pod nazivom Havajska dočarati daleki Havaj. A da naš vrtić njeguje razne muzičke pravce pokazat će nam srednja odgojna grupa Zvijezde sa svojom rock'n'roll izvedbom pod nazivom Ne spavaj mala moja, muzika dok svira. Thank you.
Godišnje priredbe koreografije uz pjesmu Sezama otvori se, kojom će se predstaviti starija odgojna grupa Cvjetići. Thank you.
Sretan ti praznik, mama, sretan ti ovaj dan. Neka ti život, mama, ispuni svaki san. Bilo bi to sve što smo vam za ovaj put pripremili.